Dragi trendovci, dobro nam došli. I danas smo za vas pripremili niz zanimljivosti iz svijeta poznatih. Magazin Forbes objavio je listu 100 najmoćnijih žena svijeta, a na njoj se našlo i 12 poduzetnica koje trenutno važe za najbogatije žene na svijetu. Kada je u pitanju lista 100 najmoćnijih žena, nju drugu godinu zaredom predvodi njemačka kancelarka Angela Merkel. U vrhu liste su još dvije političarke, predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen i novoizabrana američka potpredsjednica Kamala Harris. Ipak ono što je mnogo zanimljivije jeste to da su mjesto na listi pronašle i žene koje u ovom trenutku imaju enormno bogatstvo, koje se procjenjuje na milijarde dolara. Listu predvodi Abigail Johnson, izvršna direktorica financijskog fonda Fidelity Investments. Njeno bogatstvo se procjenjuje na 15 milijardi dolara. Druga na listi je bivša izvršna direktorica kompanije Oracle, Safra Catz, koja je od 2017. izabrana i u odbor direktora kompanije Walt Disney. Njeno bogatstvo procjenjuje se na 1,2 milijarde dolara. Oprah Winfrey, poznata voditeljica i vlasnica nekoliko medijskih kompanija, zauzima 20. poziciju kada je u pitanju lista najmoćnijih žena svijeta. Iako nije u samom vrhu, njena neto vrijednost procjenjuje se na 2,6 milijardi dolara. Iako na listi najmoćnijih žena ne kotira baš najbolje, procjenjuje se da je najbogatija žena na svijetu Mackenzie Scott, čije se bogatstvo procjenjuje na skoro 60 milijardi dolara. Ova spisateljica pod lupu javnosti došla je kao supruga Jeffa Bezosa, osnivača Amazona, a pogotovo nakon razvoda s njim prošle godine. Disney je proteklih dana predstavio scene iz kultnog filma Sam u kući, napravljene od medenjaka, čime je obilježena 30. godišnjica od objave prvog filma. Disney Plus je naručio umjetnici i dizajnerici kolača Michelle Vibovo da napravi jestivu verziju ikonske kuće od 1,7 metara, a nju je trebalo 300 sati da ovo napravi. U jestivo umjetničko djelo uvršteni su kombi koji koristi provalnici Harry i Marv, automobil za dostavu pice Little Nero i likovi Kevina i provalnika. Ovo djelo će biti prikazano u Oak centru za djecu i mlade u bolnici Royal Mercen za dječje pacijente i njihove porodice. Ne mogu vjerovati da film Sam u kući ovog mjeseca navršava 30 godina, ali svejedno me nasmije kao kada sam ga gledao i prvi put, rekao je Bradley Jones, generalni direktor Disney Plusa. Sestre Ariana i Ella Piknjač redovno snimaju kavere poznatih muzičkih numera, a jedna od novijih koju su predstavile brojnim pratiteljima je i tema animirane serije The Simpsons. Njihova obrada je oduševila autore serije te je iskorištena u odjavnoj špici jedne od epizoda. Ariana je video odjavne špice podijelila na društvenim mrežama kazavši kako je oduševljena činjenicom da su ona i njena sestra dio ovakve priče. Dodala je kako su nedavno primile upit od Foxa i Disneya putem kojeg im je predložena ideja da svoj viralni cover predstave u najnovijoj epizodi serije. Video koji su Ariana i Ella postavile na YouTube trenutno ima nešto više od 2 miliona pregleda, a sestre kažu kako su veoma sretne zbog ove saradnje. Osjećamo se kao da je sve ovo san. Američka glumica koja je nastupila uz Oscarovku Holly Berry u komediji B.A.P.S., Natalie Dizelle Reed, preminula je u 53. godini. Član njene porodice rekao je da je preminula od raka debelog crijeva koji joj je dijagnosticiran početkom godine. Natalie je svoju borbu skrivala od fanova i javnosti sve dok samog kraja, a svoje posljednje trenutke provela je u bolnici okružena porodicom. Holly Berry također je shrvana zbog odlaska svoje kolegice i prijateljice. Još ne mogu prihvatiti ovu poražavajuću vijest i dok nastavljam čitati sve vaše ljubazne riječi, sjećanja na Natalie i dalje mi naviru. Ona je bila jedna od najdragocjenijih osoba koje sam ikada poznavala. U sekundi kada sam je upoznala, naša su se srca ispreplela. Bile smo jako povezane, poručila između ostalog Berry. Dragi naši, toliko za danas. Nadamo se da ste uživali u našim sadržajima i svakako preporučujemo da ostanete uz program BHT1. Doviđenja!